kolača, slastica, pa i općenito nekakvih slanih jela, postoje određeni trendovi koji se pojavljuju iz godine u godinu, uvijek je nekad nešto moderno. Pa tako je prije stvarno već dosta godina jako moderno, jako u trendu bilo pripremiti kolač neobičnog imena koji se zove trostruki užitak. U stvari se radi o jako finom kremastom kolaču i upravo njega ćemo danas pokušati napraviti i otkriti da li je stvarno toliki užitak. Za pripremu ovog kolača napravit ćemo prije svega podlogu kao biskvit od bilanjaka i oraha. Napravit ćemo i žutu baznu kremu koju ćemo podijeliti na dva dijela, u jedan dio dodati i čokoladu, pa sve to skupa onako složiti u slojeve uz dodatak petit keksa, rashladiti i uživati u fantastičnom okusu. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovaj užitak, ovaj veliki užitak od kolača. Podloga je u pitanju, znači za kompletan recept treba nam ukupno 6 jaja, evo ih ovdje. Za početak razdvajamo bjelanjke i žumanjke. Znači trebat će od dvije posude, zato što žumanjke ćemo upotrijebiti za pripremu kreme. Žumanjci će nam trebati poslije za kremicu, a bjelanjke sada idemo umiksati u čvrsti snijeg, ne potpuno čvrsti, nego onako da se fino zabijeli i tek onda dodajemo ostale namirnice. Bjelanjcima polako dodajemo žlicu po žlicu predviđene količine šećera i konstantno pustimo da se miksa kako bi se taj šećer lijepo onako spojio i otopio. I po kraju miksavanja ovog snijega od bjelanjaka, isto tako na izbjence žlicom, dodajemo brašno i prašak za pecivo. Znači u nekoliko navrata, kako bi se lakše izmiksalo i kako bi se sve fino spojilo, a da ne bi slučajno negdje ostale grudice. Na kraju ručno umješavamo mljevene orahe u ovu smjesu i polako, znači malo pomalo dodajemo. Orahe umješavamo ručno iz razloga kako nam ova smjesa ne bi onako pala prilikom pečenja, znači ipak će ostati koliko toliko onako rahla i lijepa kada se ispeče. Zato je uvijek bolje dodavati ovakve sastojke, orašaste pogotovo, na kraju polaganim ručnim umješavanjem. Kada smo orahe spojili sa ovom smjesom, vrijeme je da ovu našu buduću podlogu stavimo na pečenje. Znači pripremite silin za pečenje srednje veličine, ovaj moj je 37x20 cm. Znači ako budete imali veći lim ili kalup za pečenje od ovoga, onda će vam kora ispasti malo tanja. Mislim bit će okej okus, ali čisto da znate oko toga. Znači, možete ovo raditi tako da se lim podmaže nekakvom masnoćom, uljem, maslacem i posipa brašnom, a možete i obložiti papirom za pečenje pa ga naknadno izvaditi i maknuti papir, naravno. I jedna i druga opcija je ok. Uglavnom, ovu masu sa orasima rasporedimo ovako lijepo ravnomjerno preko cijele površine. Biskvit za naš trostruki užitak je spreman za pečenje. Pečnica neka bude zagrijena na 180 stupnjeva i pečit ćemo nekakvih 25 do 30 minuta. Vidjet ćete da je gotovo kada dobije onako finu smečkastu koricu od gore. Dok nam se podloga peče, idemo pripremiti kremu. Znači u jedan lonac u kojem će se krema kuhati stavimo skoro svu predviđenu količinu mlijeka. Ostavite si ovako otprilike 200 ml sa strane, jer treba će nam za umješavanje ovih ostalih sastojaka. Kremu kuhamo od preostalih žumanjaka i za početak ćemo žumanjke pomiješati sa šećerom i miksati mikserom dok se onako to malo ne posvijetli, dok ne postane onako pjenasta žuta masa, a onda ćemo malo pomalo dodati i ostale sastojke. Polako ulijemo polovicu ovo malo mlijeka što nam je ostalo i prah pudinga od vanilije. Čim nam je ovo mlijeko zavrilo, ulijemo u njega ovu smjesu od žumanjaka i pudinga i šećera i uz miješanje skuhamo. Biće potrebno 3-4 minute, možda čak i manje, čisto da se žumanjci termički obrade, a s obzirom da ima pudinga unutra, taj proces će biti prilično brzo gotov. Evo ga, kada kremica dobije ovu gustoću koju ovdje vidite, gotova je i spremna je za hlađenje. Kremu možete hladiti tako da preko nje stavite onu prozirnu prijanjajuću foliju pa je ostavite tako da se ohladi, a možete naravno ohladiti uz miješanje što je brži način hlađenja. Bitno je samo da nam se od gore ne stvori ona korica, s obzirom da se radi o puding kremi. Korica bi se svakako napravila ako ne bismo miješali. A mora biti krema sobne temperature kako bismo u nju na kraju mogli umiješati maslice.
Da bismo završili našu kremu, moramo maslac izmiksati sa šećerom u prahu da postane onako fino pjenasto kako bismo ga mogli spojiti sa ostatkom kreme. I sada ovako umiksanite maslac, dodamo ovoj žutoj kremici i dobro sve izmiksamo i spojimo. Kremicu ćemo sada podijeliti na dva jednaka dijela, znači u jednu posudu odvadimo polovicu. Treba će nam i čokolada za ovaj recept, znači pasi čokoladu prije ovog koraka treba otopiti. Možete čokoladu otopiti u nekoj posudici na tihoj vatrici, a možete i u mikrovalnoj, sasvim je svejedno. Bitno da je čokolada ovako tekuća, jednostavno zato što ćemo je ovako puno lakše spojiti sa kremicom. Isto tako je dobro ovu otopljenu čokoladu lagano prohladiti. Znači ako ste je topili u lončiću na vatrici, onda je ona topla. Pa ako je toplu stavite u ovu žutu kremu u kojoj sad imamo i maslac, onda će se to sve onako razdvojiti i nećemo je moći povezati u finu kompaktnu masu. Znači čokolada koju dodajemo mora biti isto tako nekakve, ajmo reći, sobne temperature. Znači dodamo čokoladu i sad opet mikserom spojimo sve skupa u jednoličnu kremu. I sada kada imamo sve komponente spremne, možemo složiti ovaj naš trostruki užitak. Na ohlađenu podlogu koju smo ispekli stavimo sloj ove žute kremice i kremu razmažemo naravno preko cijele ove površine, tako da je svuda ima jednako. Kremice, kao što i sami vidite, nema previše, ali to je sasvim dovoljno, s obzirom da imamo još i ovaj smeđi dio kreme. Znači, to sve fino kada se rasladi, kada se onako fino prožmu svi ti okusi, bit će fantastično kremasto. Vjerujte i budite bez brige, koliko god vam se čini da nema kreme puno u ovom ovdje sada prvom trenutku. Preko žute kremice stavljamo petit kekse koje prethodno treba ovako kratko umočiti u mlijeko. Mlijeko možete pomiješati sa malo ruma, radi onako malo intenzivnije arome i bogatijeg okusa. Možete staviti mrvicu kave možda ako želite onako da bude sa okusom kave. Znači ima nekoliko različitih opcija, ona bazična je čisto mlijeko u koje se keksi namoče kako bi ipak bili onako malo mekaniji. Iako se ovi keksi nalaze između dva sloja kreme, svakako ih je dobro prethodno ovako malo namočiti. Polož završavamo ovim slojem smeđe kreme sa čokoladom koju jednostavno ovako premažemo preko sloja keksa koji smo stavili na žutu kremicu. Smeđu kremu, isto kao i prethodno ovu žutu, razmuljamo i razmažemo preko cijele površine u ravnomjernom sloju. To bi, dragi moji, bilo to. Ono što sada moramo je rashladiti ovaj kolač, znači u hladnjaku da ostoji barem jedno 2-3 sata. Idealno bi u stvari bilo da ga napravite naveče pa da ostoji u hladnjaku cijelu noć do sljedećeg dana, da se kreme lijepo stisnu. I tek nakon što se ova gornja kremica također dobro stisla, gore nam ide čokoladna glazura koju isto tako sačekamo samo nekakvih pola sata do sat vremena da se stisne i kolač nam je spreman za posluživanje. Trostruki užitak, ne znam, dugo sam razmišljala zašto se ovaj kolač u stvari ovako zove, kako je to trostruko zadovoljstvo u njemu, jer puno više tu slojeva za uživanje ima od samo tri, vjerujte. A zašto je to tako, saznaćete ako napravite ovaj fini kolač. Molim vas, napravite ga što prije, sve sastojke koje sam ja koristila, napisat ću vam dolje u opisu ovog videa, nema šanse da vam ne uspije, pišite mi svakako u komentarima kako vam je ispalo i naravno, budite uz Reci Peci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!